Danas vijesti pamtimo sve kraće, a na društvenim mrežama objavljujemo samo uspjeh i lijepi dio života. Vrlo često nerealno predstavljen. Više se skoro i ne vidi ona druga strana priče i putevi kojim se stiže do uspjeha. Ja sam Adnan Baručija i vraćam se kući, na Face, da razgovaram sa onima za koje smatramo da su uspjeli o njihovoj drugoj strani. Gledamo se uskoro na Face-u. Podcast, ona druga strana.